više. Prije da ću da se nebo sruši, nego da te dirne iko više. Poštovani slušatelji Braniteljskog radija 1990. 1996. RH, ja vam želim dobro večer u emisiji Duh ratnika. Večerašnja tema emisije podrška obitelji Šimić. Prva naša večerašnja gošća, to jest gošće prva, kasnije ćemo imati gosta, je gospođa Alisa Šimić. Gospođo Šimić, dobro večer. Dobro večer. Evo, prvo pitanje, kako ste večeras? Kako sam? Nisam vas čula, prostite. Da, kako ste? Aha, pa umorna sam, danas sam puno tako tip papirologije rješavala i žurila sam doma oko supruga i tako. Evo da, krenut ćemo odmah na temu, pošto ja moram se ispričati odmah slušateljima Braniteljskog radija ako će biti povremenih pucanja, jer tehničke mogućnosti su takve da ne možemo odraditi emisiju putem Skype-a, nego preko mobitela. Prije nego što krenemo, ja ću dati broj, znači 095 218 0007. Ako imate kakve poruke, komentare i sugestije na večerašnju emisiju, znači radi se o problemima i pomoći obitelji Šimić. Naime, gospodin hrvatski branitelj Marko Šimić prije 3 godine nakon srčanog udara zapao je u zdravstvene teškoće. Evo, sada je nepokretan, nepomičan, bez svijesti, ali da ja ne bih pričao o tome, gospođo Alisa, evo, puštam vama da vi sami kažete šta se desilo u početku. Pa evo, prije 2,5 godine moj suprug je doživio srčani zastoj, uspješno je reanimiran, ali je mozak dugo bio bez kisika, tako da je od tog dana u komi. Po meni on je napredovao, njemu se svijest pomalo poboljšava, ali to nisu značajni napreci. Za 2,5 godine vidi se da on razumije, ali je nemoćan bilo šta sam napraviti, reći, pomaknuti se svjesno i tako. Potpuno ovisan 24 sata o mojoj pomoći. Znači ja ga moram aspirirati jer ima kanilu, znači otvorena vrata za disanje, ima ugrađen peg, to je cjevčica za hranjenje direktno spojena na želudac, potpuno je nepokretan, znači ja ga i preslačim, podižem ga u kolica da se s nama malo druži, da bude malo u vertikalnom položaju jer je to izradi pluća potrebno. I tako, po cijeli dan imamo šta oko njega masirati, da vježbati, da kontrakture već neke ima, ali nastojimo da toga bude što manje. Inače je hrvatski branitelj, 1991. je bio u ratu, tamo isto proživio svašta, to je poslije kroz noge ovako prolazio iz početka sve, pa tako smatram da i to ima malo utjecaja na tu njegovu bolest. Evo, to je jedan dio... Razlog zašto idemo u emisiju, razlog zašto sam išla u javnost je to što sam pokušavala od početka, znači, dobiti status njegovatelja jer sam morala napustiti posao da bi se 24 sata brinula o njemu. Državne institucije nisu imale sluha za to, svaki put kad bi se obratila uvijek bi rekli da zakon to nije predvidio. Predavala sam znači, zahtjev u Centar za socijalnu skrb, zatim sam slala pitanje u Sabor, na što su mi isto odgovorili da to zakonom nije predviđeno i kad bi se proširio krug korisnika da oni ne bi imali dovoljno sredstava za to.
jer inače za status njegovatelja imaju samo pravo majke djece invalida i žene ratnih vojnih invalida. Dobro, gospođo Alisa, ne znam da li sam vas prekinuo jer imamo male prekide u vezi. Spomenuli smo Domovinski rat. Znači samo učešće u Domovinskom ratu, neka naša, neću reći istraživanja, ali i upiti prema Ministarstvu branitelja koje nas se prebacilo na Ministarstvo zdravlja, koji su se odnosili da li bolesti, srčani, moždani udar ili karcinomi, pogotovo dišnih puteva, utječu na bolesti hrvatskih branitelja. Nismo dobili neki pouzdani podatak, odnosno ne vodi se statistika, mada mi znamo da je to sve više i više takvih slučajeva. Da li je koji liječnik napisao da je posljedično uzročna veza Markovog stanja trenutnog sa učešćem u Domovinskom ratu? Pa nije napisao liječnik to, niti se poznato poziva uopće, niti ko pita da li on bio u ratu, tako da on je u početku kad je došao s ratišta, znači on je bio obolio, ostaje bez jedne dlake na tijelu, nije imao trepavice, obrve, dlake na rukama, nogama, kose, ništa nije imao. Znojio se jako po noći, jastuk mu se mogao cijediti. Nakon toga što smo sve prošli to liječenje i to išao je, pokušao je se javiti da vidi da li ima pravo na kakvu mirovinu ili nešto, ali čim su mu bili neljubazni prema njemu na jedno dvoje vrata na koje je pokucao, on je rekao da on ne želi dalje se boriti i da se on nije borio za to da tako bude nepristojan prema njemu i odustao od toga. Tako da ja dalje nisam ni pokušavala ništa dokaziva da li je to posljedica rata ili nije. Da, sad da kažemo zakonski ste zakasnili za taj dio. Recimo sad njegovo trenutno stanje. Ono visi u vama 24 sata na dan. Da li, osim znači, fizioterapeuta, koliko znam, znači kućne njege, da li imate još neku pomoć oko Marka? Ne, on ima samo pravo na fizioterapeuta, 35 minuta, 5 puta tjedno i ima pravo na njegu sat vremena 5 dana u tjednu, a ostalo ništa, mislim, ostalo se sve brinem ja o njemu. Znači to možete izračunati, onda se ja brinem o njemu 21,5 sata. Evo, nisam vas pitao, vi ste radili prije gdje? Ako možemo reći u javnosti. Jedna građevinskoj firmi i bila sam jako zadovoljna sa svojim poslom jer sam konačno našla posao koji volim i bila sam zadovoljna s poslodavcima i oni sa mnom. Ali eto, ja sam bila prisiljena birati između toga da idem doma sa suprugom i djecom ili da radim jer da sam njega ispila negdje. Ja bi znači radila, poslije toga kod njega u posjet jer ne bi izdržala da ne idem kod njega, ja bi zanemarila i svoju djecu. Tako reći, ni njemu ni djeci. Ja sam onda shvatila da je jedini način da obitelj opstane, to je da budemo svi, pa da se bori s financijskim problemima i da se nadamo kako običavali taj status njegovatelja s vremenom odobriti, ali prošle 2,5 godine ništa se nije dešavalo i ja sam odlučila da jedino preko medija mogu možda se za nešto izboriti, pomoći drugim obiteljima koji se na situaciji kao ja, da u startu mogu dobiti potporu da se ne moraju snalaziti ko što se nalazilo. Evo, ja moram reći samo jednu stvar. Na javnim mrežama, to jest na društvenoj mreži Facebook, postoji podrška obitelji Šimić. Evo, koja je večeras, ne znam kojim slučajem, prešla 3000 još nešto članova. Znači, svi oni koji želite biti podrška obitelji Šimić i dobivati neke druge informacije o akcijama i svemu tome i o stanju gospodina Marka Šimića, možete se učlaniti u grupu podrške obitelji Šimić. Ono što me još interesira u ovom dijelu,
Da li postoji mogućnost, pošto evo, po novom postoji braniteljski centar, da li postoji mogućnost da se Marko smjesti u braniteljski centar? Nisam ja to čula, da li postoji mogućnost da Marko se smjesti u braniteljski centar? Nisam opet, Ja- prostite. Znači, postavio sam vam pitanje, ako bi postojala mogućnost da se Marko smjesti u braniteljski centar. Aha. Pa ja ne bi pristala na to. Ja mislim da niko ne može voditi brigu o njemu ko što ja vodim. Znači, njega treba svaki 2 sata sprijeti. Nekad je to i češće ako je prehlađen, nekad se zna u roku 15 minuta aspirirati i postiti 5 puta. Tako da gdje god je on smješten u nekoj ustanovi, ne bi sigurno neko bio stalno pored njega i pazio da se njemu nešto ne dogodi. I 2 epi napada u sred noći koje sam ja osjetila, a isto tako u nekoj ustanovi njemu ne bi htjeli pomoć. Tako da on je bio, no ja ne vjerujem da bi on još bio živ. Dobro, ja mislim da smo za ovaj prvi dio, znači zdravstvenog stanja Marka, da velim malo javnost upoznali u kakvom je Marko stanju, znači prikovan za krevet, da ne kažem sve što radi u krevetu, osuđen je na vašu pomoć, na pomoć djece i fizioterapeuta. Ja bih predložio jedan glazbeni broj, pa ćemo ići na ovaj dio drugi koji smo dogovorili, a to je status njegovateljice. Prijatelji, često mislim na vas. Nije ovo vrijeme dobro za nas. Nisu cure što su bile, sve su se u gradu skrile. Ej, prijatelji, kako ste mi danas? Sjetite se na ponosne dane, kada jedan uz drugoga stane. Sve smo mogli, sve smo smjeli i bili smo što smo htjeli. Prijatelji, kako ste mi danas? Kažite mi, jeste li se umorili? Jesu li nas prevarili? Jel nas vrijeme pregazilo? Kažite mi, pjevate li pjesme stare, kao nekad uzdignute glave? Da li ste isti kao nekada? Prijatelji, često mislim na vas. Rado bih vas sve vidio zdrave, samo da nas opet skupa stave. Pa da ko na prvoj crti zapjevamo protiv smrti. Prijatelji, kako ste mi danas? Kažite mi, jeste li se umorili? Jesu li nas prevarili? Jel
mi pjevate li pjesme stare, kao nekad uzdignute glave, da li ste isti kao nekada? Prijatelji, često mislim na vas. Mi smo i dalje u emisiji Duh ratnika, tema je evo, opet problemi i pomoć obitelji Šimić, hrvatski branitelj Marko Šimić koji je nakon srčanog udara pao u komu, evo tako već 2,5 godine borbe, da velim, i sa zdravstvenim sustavom, jer ispriče se Ministarstvo zdravlja, ispriče se Ministarstvo socijalne skrbi. Sve to ide preko leđa njegove supruge, gospođe Alise Šimić. Ja bih molio slušatelji, ako imaju neke komentare, ako imaju neke predloge, ako znaju nešto više o ovoj temi o kojoj ćemo sada govoriti, a to je status njegovatelja, jer gospođa Šimić znači morala dati otkaz da bi mogla njegovati bolesnog supruga. Osim mirovine i invalidnine, druge, da velim, pomoći nema. Znači, taj presudan, da velim, bio davanje otkaza, znači jedan prihod u kući manje, a možete odmisliti bolesna osoba koliko ima, da velim, ne zahtjeva, koliko se mora pružati bolesnoj osobi. Gospođo Alisa, idemo na ovaj, da velim, pravni dio i borbe za status njegovatelja. Znači, što sam poduzela? Recite. Ovako, pa ja sam predala zahtjev, znači u centru, u stvari prvo sam se išla za socijalni skrb i rekli su mi da, znači prije 2,5 godine, i rekli su mi da se to izmjene zakona, da se malo strpi. Došle su izmjene zakona, ali tu opet nije bilo predviđeno ništa za članove obitelji, nego samo za djecu. Stalno su govorili čekajte još malo, čekajte, nešto će se promijeniti. Ja vidjela da to nema ništa, ja sam predala službeno zahtjev za status njegovatelja. Međutim, oni su me odbili i onda sam preko zastupnice saborske poslala pitanje u Sabor. Oni su mi isto govorili da zakonski to nije predviđeno i da bi širenje kruga korisnika proizvelo velike troškove za koje ni nemaju novaca. Pravobraniteljica za prava invalida je isto u ime nas i drugih obitelji koji imaju sličan problem isto to pitala, isto su odgovorili, tako da je njima uvijek isti odgovor, zakonom nije predviđeno i da ne bi bilo novaca. Smatram da ako smo mi izabrali, znači narod izabrali ljude koji će nas predstavljati u Saboru i odlučivati za nas, i ako narod se digao nakon te emisije u kojoj je prikazan naš slučaj, i ako je pokazao podršku, smatram da bi Sabor se trebao na to osvrnuti i vidjeti što narod želi. Znači, naš slučaj nije jedinstven, ima više slučajeva u Hrvatskoj gdje ne može supruga dobiti status njegovatelja ili sestra za brata nakon smrti roditelja, ili ima raznih slučajeva jer mi smo povezani svi unutar Hrvatske, tako da komuniciramo i jedni drugima dajemo savjete gdje smo šta uspjeli se izboriti, gdje nismo i tako. Tako da, evo, smatram da bi se zakon pohitno trebao mijenjati, da se u taj uključi osim majki njegovateljica, da to dobiju
i drugi ljudi da mogu izabrati znači, njegovatelja koji će brinuti o bolesnoj osobi, da ona bude uključena u zajednicu, u obitelj, da ima normalan, funkcionalan život. Jer mi mog supruga stavljamo normalno i o svemu ga obavještavamo šta se događa i stavljamo ga u kolica, vozimo ga u dnevni da bude što više s nama. Inače najviše vremena svi provodimo u sobi s njim, ako smo u sobi, izvodimo ga na testu jer nemamo mogućnost po stepenicama ga izvesti vani. Tako da je on uključen u sve i tako je veća mogućnost da će se njegov mozak oporaviti jer mozak još nije ispitan i čitala sam puno o tome da se ljudi bude iz takvih stanja. A najviše uz podršku obitelji i prijatelja. Ovako, vi kao njegovateljica mjesečno bi dobili otprilike koji iznos novaca? Nisam vas razumela, prosto. Kažem, kao njegovateljica, kad bi dobili taj status, koji bi prihod imali? Pa ja kad bi bila mu njegovateljica, ja bi dobivala 2.500 neto, a zajedno sa svim doprinosima iz plaće na plaću, to državi bi to koštalo 3.660 i nešto kuna mjesečno. Da njega uzme bilo koji moj susjed, prijatelj ili bilo ko da se odluči nepoznati čovjek da ga uzme, da ga stavi u svoje udomiteljstvo, dobilo bi za njega minimalno 3.500 kuna neto. Tako da, znači, bilo ko drugi bi mogao njega uzeti i dobivati naknadu za to, a ja kao njegova supruga koja mu mogu najviše pružiti, ja nemam prava na to. Evo, ja ću, neću reći da ću bubnuti jednu glupost, ali neki primjeri iz prakse koje ja slučajno znam su takvi, ispričavam se, recimo vi se razvedete od svog supruga, niste u bračnoj zajednici i vodite skrb o njemu. Znači kao treća osoba vodite skrb o njemu. Znači idemo izigravati zakon. Znači vi bi njemu bila skrbnica ili udomiteljica i znači dobili bi 3.500 kuna od države. Da li ste razmišljali o tome ili znate? Recimo... Da sam njegova skrbnica, znači ja imam pravo dobiti preko suda da mu budem skrbnica, da brinem o njemu. Ali niko mi ne daje naknadu kao njegovateljici. Znači ja bih kao skrbnik napraviti rastavu u njegovo svoje ime i onda njega uzeti u udomiteljstvo. Mislim, šta napravite? Možete savjetovati. Mislim, tragokomična je ova konstatacija, ja moram reći da je tragokomična ova konstatacija, ali ljudi su nekad primorani na svašta, na svakojake poteze, traženje baš rupe u zakonu, a ovo, recimo, takav slučaj, ja ne da znam jedan, znam nekoliko slučajeva da je bilo razvod, samo da bi se riješilo taj status. Prvenstveno, ja moram slušateljima braniteljskog radija reći, nije samo stvar u nekim financijama, dobitima, sad da zbrajamo ko će više dobiti manje, nego je bit oko skrbi, znači Marka koji je u krevetu i kojemu treba 24-satna pomoć. Gospođo Alisa, spomenuli ste da ste u kontaktu, znači sa, da kažem, cijelom Hrvatskom. Koliko takvih bolesnika, ako imate podatak, ima u Hrvatskoj? Da su prikovani za krevet i da je treba... Točno kojih ima, koje sam ja čula 5-6 slučajeva, ali mislim, ljudi su se počeli, nakon emisije Provjereno, ljudi su se počeli polako javljati u Novu TV na Provjereno i pravobraniteljici i ne znam, to bi trebalo vidjeti koliko slučajeva bi bilo, ali eto, to su ti slučajevi za koje sam ja čula. Znači, ako sam vas dobro čuo, 10 slučajeva. Pravobraniteljica je rekla da nema previše tih slučajeva, znači da to ne bi bio jako velik trošak. U stvari, pomoćnica pravobraniteljice za prava invalida, da to ne bi bio tako velik trošak za državu. I sami znamo na šta se sve troši u ovoj državi, da bi ovo bio toliki
problem za isplatiti, mislim, to je nevjerovatno. Ako sam vas dobro razumio, rekli ste 10. Da je i 100 takvih slučajeva, ja mislim da je država dužna skrbiti i po Ustavu za ovakve osobe. Pa ja kako sam čula ovako, ljudi pričaju kad dođu kod mene i to, šta se sve vani u drugim zemljama poduzima za takve bolesnike. Mislim, oni su toliko, imaju toliko potporu, imaju posebne specijalizirane bolnice, rehabilitacijske centre, mogu biti čak njihovi članovi obitelji uz njih i posvećuje im se velika pažnja, a kod nas, evo kažem to, oni jednostavno, kad se vidjeli ste sami nakon 2-3 mjeseca koliko mogu biti maksimalno u bolnici, oni njih pošalju doma i prepuste i sudbini. Znači, stvar je obitelji, da li će od njima brinuti kako treba i koliko će dugo oni živjeti, da li će se oporaviti. Daj mi recite još jednu stvar. Znači, rekao sam da je Ministarstvo zdravlja s jedne strane zapreka, s druge strane neujednačenost Zakona o socijalnoj skrbi. Da li bi vam se neko obratio, možda ministrica Opačić ili neko iz Ministarstva socijalne skrbi? Ja sam pisala i ministrici Opačić, nije mi nikada odgovorila na moj mail. Isto sam tako pisala i predsjednici, isto mi nije odgovorio. Ne znam, evo, kažem, od ministarstva što sam pisala, takve odgovore sam dobila. Ne znam, evo, više ne znam kome se obratiti. Saboru sam se obratila. Ne znam, što nema nigdje nijednog čovjeka koji može se postaviti u moj položaj, položaj drugih žena ili supruga ili braće, sestara, pa mislim da zamisli kakva situacija. To ne mogu ni zamisliti u stvari jer to čovjek ne doživi, ne može ni zamisliti, ali da, eto, probaju su osjećati s nama. Evo ja ću spomenuti još jedan problem, vi niste u Rijeci, neki Viškovo iznad Rijeke i vama je problem obaviti nešto u gradu jer vam treba, ne znam, pola sata do grada i nazad. Da, od grada do grada možda 40-50 minuta još da se nađe parking u gradu i tako dalje i znači administraciju, za razliku od roditelja njegovatelja. Ako su oba dva roditelja, ne kažem za samohrane majke, ali na primjer ako su oba roditelja, jedan roditelj znači slobodan radi, može obavljati svu papirologiju, doktore, ljekarne, nabavku namirnice, sve može obavljati dok je drugi uz bolesnu osobu. A kod mene sam ja jedina odgovorna osoba u sam navela. Ja moram supruga ostaviti i razmišljati dok ja dođem doma što će s njim biti. Da li će se zagušiti ili šta. Uglavnom nekako biram vrijeme kad je uz njega stručna medicinska osoba, znači ili gospođa iz njege ili fizioterapeut. I onda sam uvijek napeta, žurim, dođem negdje čekati redove, pitam da li mogu sa njegovom iskaznicom 100% invalida preko reda, a onda me sa šaltera otprave kažu da ne mogu zato što nije on sa mnom. Ja im objašnjavam, ali on je invalid bez svijesti, znači ima kanilu, treba ga aspirirati, ja moram brzo doma. Ne, gospođo, takav je zakon. Znači ja bi trebala njega u takvom stanju staviti na leđa i ići obavljati sve poslove po gradu. Možete onda zamisliti kako je taj moj odlazak u grad obaviti nešto na MUP ili u općinu ili gdje sve stalno uvijek je za koji god i trebam jednokratnu pomoć ili nešto, ja moram izvoditi 10 papira i znači čekati toliko redova, a negdje nađem na odaziv dobrih ljudi i razumijevanja, ali negdje stvarno dobijem odgovore da čovjek ne može povjerovati. Tako da uvijek, kažem, uvijek sam peta i uvijek sam stresom kad ga ostavim. Neka djeca ga pripaze, ali strada mu se nešto ne dogodi da su djeca, da ne bi djeca neki stres doživjela, tako da veliki je to problem. Ali opet i pored svega toga nikada ne bi nigdje dala. Ako smijem pitati, kako su vam stara djeca?
I kćer od 19 godina, sina od 16 i malu kćer od 7 godina. Smještanje u bolnice. Rekli ste Novi Marof i čini mi se Stančići, lijek od Dugog Sela. Oprosti, nisam što opet razumjela. Znači, kad bi ga se smještalo u bolnicu, postoji bolnica, da velim, specijalizirana u Novom Marofu i Stančić ili Stančić od Dugog Sela. Da tamo može biti 3 mjeseca, to je u provjerenom bilo je misli provjereno, mogli ste vidjeti da tamo mogu biti samo 3 mjeseca i onda ih otpuštaju kući, meni to nije rješenje. I plus to je daleko od nas, kako bi ja i dijete došli za njega. Mislim, namjerno sam postavio to pitanje jer ipak to je i udaljeni put i poteškoće opet za vas dodatno. Gospođo Alisa, ja želim puno sreće u ishođenju vašeg prava za status njegovatelja. Braniteljski radio vam se stavlja na raspolaganje što god trebate za objaviti, napraviti još koju emisiju, da velim, bilo što možemo mi napraviti putem znači, braniteljskog radija, jer da kažem, braniteljski radio ne samo da se sluša u domovini, nego sluša se i van naše zemlje. Ne znam, Marka onako fino pogledajte po glavi u ime slušateljstva i uredništva braniteljskog radija. Pozdrav vama i vašoj djeci. Ja nadam da ćemo se još koji dan čuti. Hvala vam na učešću u emisiji. Mi ćemo napraviti jedan glazbeni blok. Gospođo Alisa, imate li još šta za kraj? Da, zahvaljujem se vama što ste nas isto podržali i svim ljudima u Hrvatskoj i izvan Hrvatske koji nas podržavaju i njegovim braniteljima koji su se odmah digli, posebno gospodinu Daliboru koji je stvarno napravio nešto, nikad nas u životu nije sreo ni vidio, a on je napravio, mislim, digo je cijelu Hrvatsku na noge. Kažem, ja nisam išla s tom namjerom u šta se sve to pretvorilo, ja sam išla samo tražiti svoje prava da na sutra ako me izbaci iz stana, da mogu plaćati bar to podstanarstvo od tog iznosa statusa njegovatelja, možda bi mi pokrilo te troškove. I stvarno nisam išla s tom namjerom da se napravi ovako humanitarna akcija. Jako sam dirnuta s tim i dirnuta sam s tim općenito što nas ljudi podržavaju da dobijemo taj status. Ne samo ja i moja obitelj, nego za sve obitelji koje imaju takve probleme. Evo samo trenutak, ako možete pričekati, čini mi se da je jedna objava osvanula na Face grupi podrške, evo gospođa Karmen Grčić-Tomašić, odlična emisija. Karmen, hvala. Ja znam da ste isto podrška obitelji Šimić i da će biti i dalje. Evo, ja sam najavio glazbeni broj, pa ćemo se vratiti za nekoliko minuta u emisiju. Bože, čudnih li vremena, da budućnost nema sjaja. Moj je narod stavio ramena, a bio je hrabriji od zmaja. Mili Bože, apsurdnih vremena, kako li se nositi sa time? Sad partija opet pravdu dijeli, a Hrvatsku nisu htjeli. Često ljude pravednima sude, svaku obijest kaznila je povijest. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede, mogu nas zlom
mrziti, mi ćemo ljubiti svaku stopu svog doma jedinog. Mili Bože, je li to moguće? Prkosili i bombi i metku, izborili hrvatsko svanuće, sad smo opet na početku. Dobivamo političke pljuske, iskrivljuju povijest u tišini, vodaju nas kao u magli guske, a pobjednici na margini. Često ljude pravednima sude, svaku obijest kaznila je povijest. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Mogu nas slomiti, al neće slomiti kad nam srca tuku zajedno. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Oni će mrziti, mi ćemo ljubiti svaku stopu svog doma jedinog. Zapucat će gromovi, ugasit će svijeće, sve živote i ljepote, ali ideju neće. Dignut će se grobovi za pobjede nove, gdje ste sada sokolovi, obranimo snove. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Mogu nas slomiti, al neće slomiti kad nam srca tuku zajedno. Nema predaje, pjevajmo sinovi pobjede. Oni će mrziti, mi ćemo ljubiti svaku stopu svog doma jedinog. Doma jedinog. Nastavljamo emisiju Duh ratnika na temu podrške obitelji Šimić. Kao što smo već rekli, hrvatski branitelj Marko Šimić nakon srčanog udara ostaje u komi, bez svijesti, nepomičan, leži u krevetu. Njegova supruga Alisa sa djecom vodi brigu o svemu tome. Znači, osim, da kažem, ove fizičke brige i svega toga, vodi jednu pravnu bitku, no pojavio se tu jedan humanitarac, ja ću reći ne neki, opet hrvatski branitelj, Dalibor Horvat Hoki. Dalibore, dobro večer. Dobro večer vama i slušateljima braniteljskog radija. Evo, manje više ja sam sve rekao i prije toga sa gospođom Alisom što smo razgovarali, ovaj dio kako se desilo srčani udar i sve to bolest. Kako je Dalibor Horvat došao do toga da Marko Šimić treba pomoć? Dalibor Horvat je došao do toga tako što je, gledajući jednu emisiju Provjereno, vidio probleme gospodina Marka i odlučio je pomoć. U biti nisam točno ni znao o čemu se radi. Drugi dan kad sam stupio u kontakt sa obitelji Šimić, došao sam kod njih s jednom namjerom da napravim jedan humanitarni turnir u nogometu, da skupim nekih 10-15 tisuća kuna
i da to bi obitelj pomogne novčano. Kad sam došao kod nje, u biti sam vidio da ta pomoć od 10-15.000 kuna je samo malo što mogu dati, ali problem je bio suviše velik da bi samo na tome ostalo. Naime, obitelj Šimić zbog problema koji su se dogodili s zdravstvenim stanjem gospodina Marka, hrvatskog branitelja, pripadnika 111. brigade, nakon što je preživio srčani udar, znači vegetira već 3 godine. Supruga Lisa je dala otkaz, to ste sigurno čuli, i znači krenuli su ti problemi, znači nemogućnost plaćanja kredita je dovelo do toga da je dug prema banki narastao na nekih 360.000 kuna je sada i prijeti znači postupak preddeložacije. Angažirao sam se tako da sam znači sve svoje prijatelje, poznanike, malo jače ljude u gradu koje poznam i to aktivirao, osnovao sam Facebook grupu podrške na radiju kako bi znači prikupili tu pomoć da tu obitelji izvučemo iz te situacije koje su se našli, znači da ne izgube dom, jer gospodin Marko inače da je zdrav, znači taj kredit bi se vraćao, znači to je naš hrvatski branitelj koji je znači ovu državu stvarno 1991. godine. Sad znači ne može se boriti, bolestan je i red je da mi njemu pomognemo. Znači u biti Suborac za Suborca, ako sam ja dobro shvatio, ista brigada. Molim? Halo? Ako sam dobro shvatio, Suborac za Suborca. Ne čujem vas dobro, nešto mi je slabo. Dobro, slaba je linija, slaba nam je veza večeras, još jednom isprika. Znači, do sada jedan dio pomoći je pribavljen, novčane, znači gospodin Dalibor Horvat vodi strogu evidenciju o prispjelim pomoćima. Gospođa Karmen me zove, ja ću morat reći, Karmen, molim te nazovi na 095-218 0007, pa ćeš moći u eter braniteljskog radija. Očigledno me ne čuje. Znači, pričao sam o pomoći Karmen, gospođo Karmen, ako me slušate preko braniteljskog radija, onda molim nazovite me na 095-218 0007, ja mislim da sam rekao točan broj. Počeo sam govoriti, znači, postoji jedan dug kredit Marka koji je bio zaposlen i nakon oboljenja normalno da više nije mogao taj kredit vraćati. Znači, skupit se novčana pomoć, a račun je glasi ovako na Neškić Ređepa, IBAN, ja ću ga pročitati, znači IBAN je HR 67 240 200 632 01 28 3323. Još jednom ću znači ponoviti. Neškić Ređep, IBAN HR 67 240 200 63 201 28 3323. Staviti napomena za obitelj Šimić ili Alisa Šimić, Zorzići 19 51 216 Viškovo. Dalibore, kako ide prikupljanje pomoći u ovom dijelu? Pa evo, mogu vam reći da u ovom dijelu, znači ovih malo dana pošto smo pokrenuli tu akciju, sam je više nego zadovoljan. Mislim da je do sada prikupio negdje, bilo danas negdje 75.000 kuna, mislim da je to sada puno više. Pokrenute su akcije u Rijeci, razni turniri u nogometu, košarci, pikadu, tenisu. Uključili su se i škole, osnovne, srednje škole. Uključili su se čak danas ljudi iz Slavonije su me kontaktirali
Ploče, Šibenik, Dubrovnik, Zadar. Danas sam dobio informaciju da se i u Tribunju isto počela organizirati akcija i u Vodicama, znači prikupljaju se pomoći na sve strane. Čvrsto vjerujem da ćemo do srijede imati mislim barem negdje dovoljno da bi uplatili jedan dio u banci. Znači uzeli smo i odvjetnika gospodina Vitaljića Miroslava koji već upravo radi 3 dana, napravio jako puno posla, u ponedjeljak očekujemo čak i dogovor sa bankom i sa sudom i nadamo se da bi 1.4. mogli doći do obustave postupka preddeložacije, tako da bi već počeli s jednim dijelom plaćanja banci i dogovorili bi znači kako bi to vraćali, da li bi šta banka mogla nam spustiti malo i tako. Evo, nadamo se da će banka imati malo razumijevanja, a to ćemo znati najviše tamo ponedjeljak, utorak ćemo imati sve informacije o tome. Da li bude samo malo? Karmen, u eteru su braniteljskog radija. Dobro večer. Ok, dobar večer. Htjela si nešto reći vezano za obitelj Šimić? Da, evo nisam mogla nažalost u emisiju i jako sam zbog toga ljuta, pa sam iskoristila ovu mogućnost na drugi način da uđem u emisiju, da dam komentar na već što smo čuli, odnosno da pohvalim sami sadržaj emisije koje puno i prije svega pomaže hrvatskim braniteljima, odnosno pomaže civilima, ljudima koji su invalidni, koji trebaju dakle tuđu pomoć, odnosno njegu i ne samo to, nego u ovom slučaju u 24 sata njegovatelja. Međutim, ovdje ima jedna kratka digresija na sve skupa. Jedna osoba ne može biti 24 sata kao njegovatelj nad jednom osobom, jel? Znači, to je već potrebno, to je jedan veliki problem. Dakle, niti gospođa Šimić ne može 24 sata funkcionirati u svoga supruga kao njegovatelj. Dakle, u ovom slučaju radi se o potrebi i 2 njegovatelja, ne samo jedno. Jel? Dakle, to je pitanje koje se prije svega, dakle, takva pitanja trebaju uputiti od Ministarstva branitelja, ali niti Ministarstvo branitelja kao takvo nije funkcionalno. Dakle, mi moramo to pitanje uputiti u Hrvatski sabor, moramo ga uputiti Hrvatskoj vladi, moramo ga uputiti Ministarstvu financija koje raspolaže za određenim sumama novca i tako. Tu bih skratila priču i rekla nešto što me jako dugo žulja, emisija koja je ukinuta na TV-u, iako sam ja to pitanje postavila, nažalost nije stigao odgovor. Radi se o milijunskim iznosima koje se uplaćuje na udruge branitelja. Pozdravljam sve udruge i vodstvo udruga koje funkcioniraju i rade za dobrobit članova udruge ili ako nije član udruge, ali hrvatski branitelj. Ali jednako tako pozdravljam sve one koji poberu milijunske iznose, koji su zadužili se za milijunske iznose i koji nikada nisu otišli za potrebe hrvatskih branitelja. Imam podatak koji je provjeren. Ima udruga koje dobiju po 400.000 kuna, koje dobiju po 1.000.000 kuna i više od 1.000.000 kuna, a koje se sigurno ne zalažu. Ovdje ih ne nalazim niti jednoga trenutka u obitelji Šimić, dakle, da se jedna udruga hrvatskih branitelja, ali dakle udruga koja raspolaže s većom količinom novca, ili možda manjom, pa može dati manji prilog, da se javila za to. Ne mogu, kako su samo glasni u trenutku kad treba nekoga prozivati, kad treba nekoga kritizirati, kad neko čini neko dobro djelo, kad treba nekoga i oblajati, kad se neko želi posebno istaknuti. Pa dobro, istaknimo se sada, ovoga trenutka se istaknimo, dakle, neka nam braniteljski radio bude odskočna daska, da mi ovoga trenutka krenemo u pismeno, dakle neka udruga koja će se očitovati, nešto što će se očitovati prema Hrvatskom saboru, nešto što će ići na čitanje u Hrvatski sabor, nešto što će se, dakle, kao tako ovoga trenutka roditi za boljitak, dakle, invalidnih osoba, u ovom slučaju je Marko hrvatski branitelj, ali to jednako vrijedi za hrvatske branitelje i jednako kao i civilne invalide.
Dakle, mi novaca u Hrvatskoj imamo neovisno na loše gospodarstvo, neovisno na situaciju broja nezaposlenih, odnosno zaposlenih, ali mi jednostavno taj novac jako krivo usmjeravamo. Potvrdit će to i činjenicom da postoje, za to opet garantiram, može me za ovog trenutka možda neko dosjetiti pa me jednako tako dignuti tužu protiv mene. Znam ljude koje su u braniteljskim zadrugama, udrugama pobrali određenu količinu novca za neke projekte koje nikad nisu napravili. Nitko je za to kazneno ne goni, oni nisu prijavljeni, to je jednostavno dilanje novca za nečije privatne potrebe, a upravo iz toga svega može sazriti i biti doprinos, financijski doprinos, dakle, za ovakve slučajeve, znači za dodatne potrebe. A ovo sada što se desilo u današnjoj emisiji, o večerašnjoj emisiji, to je prvi otvoreni razgovor u Hrvatskoj općenito o toj problematici koja se kao takva nikad nije pojavila u nijednom hrvatskom mediju, ona nikad nije objašnjena, ona nikad nije kao takva objašnjena niti iz Ministarstva socijalne politike i mladih, ona nije proizašla iz ničega, naprosto se od takvih stvari okreće glava. Postavila bi još jedno pitanje za pitanje i usputno i dala i neku primjedbu na to postavljeno pitanje. Šta je sa hrvatskim braniteljima koji se nalaze u sličnoj takvoj situaciji zdravstvenoj ili donekle sličnoj, ili će se naći u takvoj situaciji, pojavljuje se veći broj oboljeli od Alzheimera, od dakle, jako teških bolesti, od invalida kojima je potrebna 24 sata njega. Gdje će pozavršavati ti hrvatski branitelji? Kada obitelji nema financije za osnovne stvari takvoga hrvatskog branitelja, dakle mi nemamo niti u Hrvatskoj, dakle postoje nekakvi, rećemo, nekakve, evo rećemo Duga Resa koja prima 23 dana, ne znam koliko ona nekakva suma ili da je HZZO, a ostalo morate platiti, tako dalje. Mi nemamo u Hrvatskoj dom za hrvatske branitelje koji su teško oboljeli, koji nema tko njegovati 24 sata. Znači, koliko godina prošlo od rata, da mi taj dom nismo sagradili. Ja sam taj projekt 92. godine predala, 95. 98. kao što sam sad predala, odnosno raspravljala na toj razini i što je u emisiji Veterani mira, o bolnici veterana Domovinskog rata, kao i domovima veterana Domovinskog rata, ništa se ne događa. A ne događa se prvenstveno zato što u ovoj državi niti jedna braniteljska udruga nije pokrenula upravo ovo o čemu ja govorim sada. Pokrenula, evo, prvi puta večeras pokreće braniteljski radio, a jednako tako za u budućnost, znači budućnost toga je dom veterana Domovinskog rata prvenstveno za njegu osoba, odnosno za brigu osobama, invalidnima, visoki postotak invalidnosti, pa imamo branitelje koji sami žive. Ko njih njeguje, ko njih posjećuje, ko njih pere? Gdje oni žive? Ovo što se dešava, ja to ne mogu vjerovati da se to dešava u ovoj državi gdje se ginulo, gdje se krv proljevala, gdje se život položio na oltar domovine, da se danas nakon toliko godina, puni 20 godina i više, naravno jer je rat krenuo 90. godine, dakle do dana današnjeg tako nešto nije izgradilo. Ja 92. godine sam predala, to postoji zapis upravo to je bila jedna moja lokalna razina HDZ-a gdje sam predala prvi projekt. Dakle, do dana današnjeg ni jedna vlast, ni jedna udruga, niti jedna institucija prema kojoj sam ja predavala projekte, kako dalje, ni zato da bi se takla svojim imenom i prezimenom, meni to nije potrebno, nego da se nešto učini za hrvatske branitelje. Nije rješenje hrvatske branitelje slati po psihijatrskim ustanovima ako im treba stražnicu oprati. Ili na gerijatriju u Vrapče, ili po ko zna kakvim gerijatrijama širom Hrvatske. Danas prosječan hrvatski branitelj ima 50 godina i više, 60 ima i neki ima i preko 60 godina. Tko će njih sutra njegovati? Neovisno od toga kako će bolest njih naći.
To nije upitno da oboljevaju, nije upitno da ranije umiru, nije upitno da oboljevaju od teži bolesti. Dakle, gdje je to? Danas ovo treba biti jedna pokretačka energija, jedan braniteljski radio koji je pokrenuo, koji je utemeljitelj prve ideje, hosticija, to se zna što je hosticij, dakle to je za nepokretne osobe koje može i neće umreti tako ubrzo, kojima je potrebna njega 5 godina. A nećemo ih eutanizirati. Dakle, mi ovoga trenutka, ja sam sad prelno uzbuđena, govorim iz dubine duše, iz čistog iskrenog srca, da samo skušamo lupanje i busanje u prsa, mi ovo, ja ono, mi ćemo ovako, mi ćemo ovo, mi ćemo ono, a ništa se ne događa. Ako u ovoj Hrvatskoj ima 500.000 branitelja, od toga neka bude 100.000 onih koji se lažno predstavljaju da su branitelji, znači 400.000 ljudi je zasigurno bilo u ratu, zasigurno su na jedan određeni način svi od reda bolesni i je bolesna i cijela nacija. Bolesni smo jer živimo u jednoj državi koja nema osiguran socijalni status. Osim socijalnog statusa vidimo da nam zdravstveni status se gori i gori, dakle da imamo poček, jedan hrvatski branitelj treba čekati jednako na neki pregled, pretragu kao što, ne znači da njemu treba prije, a civilu kasnije, pa će ovaj prije umreti, ovaj kasnije. Cijela situacija je tužna. I za hrvatske branitelje i za civila. Dakle, ovoga trenutka, opet se ponavljam po 3. 4. puta, dakle pozdravljam sve koje slušaju braniteljski radio, vas prvenstveno kao ekipu koje se borite da zaštitite, očuvate nacionalni interes na prvom mjestu, to je zasigurno hrvatski narod. To je zasigurno hrvatski branitelj koji dok je bio u rovu, netko je spavao u toplom krevetu, dok je njemu bilo zima, ovome je bilo toplo, dakle to su ljudi koji su 5 godina, neki manji, neki više, prolazili svoju golgotu, stvorili slobodnu neovisnu državu, koja danas još uvijek nije pravedna i pravična. I da ne miješamo politiku. Ali politika je politika. Politika kroji status hrvatskog branitelja, politika dakle nama određuje kako ćemo mi živjeti. Treba obrnuto. Mi smo, dakle, vlast je u službi hrvatskog naroda. Hrvatski narod određuje šta će vlast raditi. Pa tko je tu pobrkao lončiće? Carmen, očito neko je pobrkao lončiće, ono koji bi trebalo brinuti u hrvatskim braniteljima ne brinu. Dobro si rekla da braniteljski radio brine u hrvatskim braniteljima, a resorno ministarstvo ne brine. Poznavajući Carmen, mi bi mogli do jutra voditi debatu. Carmen, ja radi gosta se moram tebi zahvaliti na javljanju. Zahvaljujem što ste me slušali. Hvala vama, pozdrav vama, pozdrav Mislavu i čujemo se drugom prilikom. Laku noć i prijatno. Hvala, poštovanje, laku noć svima. Evo, to je bila naša Carmen. Osoba je isključila mobilni telefon. Dalje, ovdje je palo golubova jato, a bili su za dom, bili samo zato. Pomoli se, onda dalje kreni, na ovom su mjestu pali golubovi bijeli, s ognjem pakla, tu su se sreli, ostala su polomljena krila,
zadom bili samo zato. Pomoli se, Bog nam dalje kreni, na ovom su mjestu pali golubovi bijeli, s ognjem pakla tu su se sreli, ostala su polomljena krila, a bili su zadom spremni, s ognjem pakla tu su se sreli, ostala su polomljena krila, a bili su zadom spremni. S nama je opet Dalibor Horvat, zvani Hoki. Vraćamo se humanitarnom dijelu podrške obitelji Šimić. Nakon izlaganja Karmen Grčić-Tomašić, evo čuli smo i razmišljanje slušatelja braniteljskog radija. Dalibore, sad ti mene moraš podsjetiti gdje smo mi stali. Stali smo, govorio sam znači da smo, imamo znači i odvjetnika, da smo uzeli gospodina Taljića i da radimo jako puno, evo, da se nadamo da ćemo čak u srijedu u postupku predložacije ustaviti to, nadamo se svi da će to sve završiti kako treba. Daj mi reci, sad ja sam malo s Karmen više debatirao o nekim stvarima, to je slušao sam nju. Šta imate dalje u planu? Molim, možete ponoviti, molim vas. Šta imate dalje u planu što se tiče humanitarnog dijela? Pa dalje u planu nam je, znači, imamo jako puno aktivnosti, kontaktirali smo dosta ljudi. Drugi tjedan očekujem ponedjeljak i utorak, kontaktirali smo HNK Rijeku, pa ćemo vidjeti u kojem smislu će njihova pomoć ići, kako ćemo to izrealizirati. Ima sutra isto jedan turnir u nogometu, jedni momci, dečki, mladi dečki, Halub Bojsi se zovu, organizirali su turnir u nogometu, tako da ćemo i to krenuti s tim. I kažem, ljudi su se solidarizirali, prikupljaju se novčana pomoć, škole, firmice, tako. Kutije se stavljaju po Rijeci sa slikom obitelji Šimić i vjerujemo da ćemo skupiti dovoljno sredstava da možemo otplatiti taj kredit. Vjerujemo u to jako i čak i jako brzo. I još mogu vam reći, evo ekskluzivno, danas sam uspio dogovoriti sve. U 7. mjesecu će biti jedan veliki koncert na Viškovu. To sam danas dogovorio sa jednim promotorom, mojim jako dobrim prijateljom i sa općinom Viškovo gdje ćemo pozvati sve ljude dobre volje koji mogu doći da bude na tom koncertu, bit će dobro i vjerujem da će to biti ono kulminacija ove akcije za obitelj Šimić. Evo, ako se možemo ponuditi, ako nemate medijskog pokrovitelja, braniteljski radio vam stoji na raspolaganju. Dapače, bit ćemo u kontaktu i bilo bi mi drago da nam budete i svugdje ću vas od sada spominjati u svakoj emisiji koju budemo, ćemo pominjati da ste nam podrška i drago mi da ste nas ugostili u studiju. Dobro, da kažem iskreno, neću reći to je nama posao, ali nažalost idemo i pratimo problem za problemom. Problema sa hrvatskim braniteljima ima sve više i više. Od zdravstvenih, pravnih i drugih problema, deložacije, pa ne ulaska u stan, sve se to gomila. Očito braniteljski radio je postao centar, da velim, za informiranje braniteljske populacije što se dešava, da kažem, u ovom našem vanjskom svijetu. Dalibore, ima li još šta
za kraj da smo propustili reći. Ja sam broj pročitao, ako treba pročitat ću još jednom. Znači na koji možete platiti pomoć za obitelj Šimić, Neškić Redžep, IBAN HR 67 240 200 632 01 28 3323. Znači ponovit ću još jednom da si uspijete zapisati. Oni ljudi koji su u iseljeništvu trebat će i još dodatak broja. Pa evo, Dalibore, kad objavljujete broj, ja bih vas molio, objavite kompletan broj i za iseljeništvo. Znači za Hrvatsku je HR 67 2402 00 6320 12 83323. Znači napomena za obitelji Šimić ili Alisa Šimić, Zorzići 19 51 216 Viškovo. Ako mogu još samo reći za ljude u Seljeniku, sve otvorili smo na Fejsu, znači Facebook stranicu Grupa podrška obitelji Šimić, znači veliki odaziv na njoj. Na njoj su sve informacije, sve aktivnosti koje radimo i sve donacije koje dobijemo objavljujemo. Dobro, ja sam vidio da vam danas grupa prešla 3000 članova. Da, prešli smo danas 3000 članova, što je ono baš, da. 3040, evo točno članova sad ovog trena gledam. Da li smo još nešto propustili što se tiče humanitarne pomoći? Pa evo, rekli smo sve ono najvažnije, evo, ovim putem isto pozivam sve ljude koji osjećaju da moraju pomoći, da mogu pomoći, da nam pomognu, da u obitelj spasimo, znači da ostanu bez svog doma. Puno je takvih slučajeva u Hrvatskoj, ima toga, ali ovaj slučaj ipak gospodin Marko ne može pomoći obitelji svoje, znači mi moramo pomoći njemu pošto je on već nažalost 3 godine vegetira i idemo mu pomoć, to je obitelj, stvarno su zaslužili to. Evo ja sam malo Dalibora izgubio iz veze. Ne, tu sam. Dobro. Evo, moram još jednom reći isprika radi večerašnje veze. Radimo neki bypass, pa malo nam ispada to. Evo, ja pozivam sve one koji još nisu, da velim, učlanili ili upisali grupu podrške obitelji Šimić da vide informacije što će se raditi, koje se humanitarne akcije pokreću, da to mogu učiniti ili vi svoje prijatelje ubacite u grupu, znači grupa podrške obitelji Šimić. Ja se zahvaljujem gospodinu Daliboru s kojim ću ja ostati u kontaktu i svaku informaciju koju ćemo imati mi ćemo objaviti. Znači preporučili smo se za koncert da ćemo biti medijski pokrovitelj ako bude potrebno. I mogu jedino Daliboru zahvaliti za sve što učinio za obitelj Šimić. Ja moram staviti jednu konstataciju i ovo što je gospođa Karolina rekla. Činjenica da svi mi lagano hrvatski branitelji starimo, da svi, neću reći svi, ali većina idemo prema onim granicama dobnih godina starosti di već oboljevamo, di moramo paziti na svoje zdravlje, prehranu, ishranu, način života, što manje stresa i svega toga. Da ne bi se desilo još jedan Marko Šimić, ajmo ovo uzeti kao preventivno. Nažalost,
neću reći da je za Marka kasno. Marko je sad u takvom stanju kakvom je, ali da ne bi još za nekog drugog branitelja morali raditi ovakvu radio emisiju. Pa i neko ovo bude presedan za vladu ili buduću vladu da se napravi zakon znači o skrbi, posebno skrbi hrvatskih branitelja, jer prvenstveno ja tu držim odgovorno Ministarstvo branitelja koje bi trebalo skrbiti o braniteljima, ne prebacivati na razna druga ministarstva. Ako je Ministarstvo branitelja, neka nam bude to krovna kuća i oni neka vode brigu o nama, a ne da vode brigu s oproštenjem o svojim guzicama i o nečem drugom. Dalibore, vama hvala za učešće na emisiji. Imate vi još šta poručiti na kraju našim slušateljima? Zahvalio bi se vama što sam bio u emisiji i zahvalio bi se svim slušateljima Braniteljskog radija i evo želim puno sreće i zdravlja i da nam pomognu koliko god mogu. Evo ja još nisam ni rekao, Marko je evo na poslu, malo smo ga umeli u radu. Dalibore, hvala. Ja prije nego što se odjavim iz emisije imam samo jednu kratku poruku iz Savske 66 gdje je poziv, znači pozivamo sve mlade da u subotu 28.3. dođu u Savsku 66 u 11 sati i da daju podršku našim braniteljima koji prosvjeduju. Znači poziv za sve mlade da u subotu 28.3. dođu u Savsku u 11 sati i da daju podršku našim braniteljima koji prosvjeduju. Evo jedna tužna priča. Ja se nadam da će imati sretan završetak, jedan happy end što se tiče njegovateljice u budućnosti za sve ostale. Još jednom pozdrav obitelji Šimić, pozdrav Daliboru Horvatu, hvala mu na svemu što je učinio, a ja vama želim laku i ugodnu noć, s tima da ću najaviti jedno iznenađenje vjerovatno u nedjelju. A za ponedjeljak bih trebao imati jednog gosta gdje bi obilježili znači krvavi Uskrs, znači 31.3. je obljetnica krvavog Uskrsa i prve žrtve Josipa Jovića. Evo, završili smo emisiju Duh ratnika, želim vam laku i ugodnu noć.